prvo izlaganje sa temom kružna kreativnost i očuvanje autentičnosti sa izlagačima dr. Josipa Mioć, Tihomil Matković i Ivana Jobst. Izvolite. Hvala vam lijepa na najavi i predstavljanju. Dobro jutro. Sve vas lijepo pozdravljamo u jednom panelu jutarnjem gdje ćemo krenuti, evo, mi sa temom vezano uz neku kreativnu ekonomiju. Širi dio istraživačkog tima je zapravo profesorica Horvat koja će izlagati odmah iza nas i tu je dakle kolega Tihomić i opst kolegica Ana Zrnić. Ali evo, ono što smo za danas namjerili vam predstaviti, a to je što je to kružna kreativnost i nešto ćemo malo više spomenuti što je to kreativna industrija. I zapravo bi s tim započela iz razloga što, dakle, ajmo samo proći kroz definiciju kako bi mogli eventualno govoriti o nekim istraživačkim prijeporima i smjerovima. Zanimljivo je to da se zaista nalazimo u dobu kada nastaje jedna industrija, što je rijetkost. Nekim zajedničkim imenom naći ćete termine različite u literaturi, od industrija zabave do kreativne kulturne industrije, do kreativne industrije, ali evo mi branimo istraživačku i teorijsku tezu da je riječ o kreativnoj industriji, jednoj industriji koja obuhvaća 12 sektora, kako ću vam predstaviti, ali ono što je zanimljivo je to da se ovdje nalazi spoj umjetnosti, kulture, poslovanja i tehnologije. Jaka je primjesa i ekonomije, nužna je suradnja umjetnika, kulture, dakle, drugim riječima, potrebni su inovativni potencijali koji mogu zaista postaviti ovu jednu industriju na noge i ono što čini razliku je to je zapravo da je to mjera razvijenosti društva. Međutim, ono što, s obzirom da dolazimo sa ekonomskog fakulteta u Osijeku, sveučilišta u Osijeku, nama je zanimljiva bila iz tog razloga što smo shvatili da zaista mladi pojedinci se rijetko vide u kreativnoj industriji, osim ako nisu primarno iz kulture i tu smo shvatili jedno krivo shvaćanje zapravo svega onoga što stoji u pozadini ove industrije, a to je da se ona zaista ključno što jest da se temelji na autorskom pravu. A samim time automatski možete zapravo i sad sami zaključiti koliko tu sektora može spadati osim kulture koja je dakako jedan ishodište i središta jezgre. Ono što Republiku Hrvatsku, a samim time i Bosnu i Hercegovinu, drži u tržišnoj utakmici je to da se industrija je u nastanku, ona je mjera razvijenosti društva i razvijenu kreativnu industriju potiče se zaista one zemlje koje su visoko na ljestvici razvijenosti, a ona je zapravo specifična po tome što se jednostavno zaštićuje autorskim pravom i sve inicijative Europske komisije i Unije u posljednje vrijeme su upravo išle, ma tek su zagrebali zapravo, u zaštiti autorskih prava. To je zaista jedan složen problem o kojem mi danas evo nećemo stići govoriti. Ali ono što je Kreativna unija u zadnje dvije godine načinila, jedan teorijski zaokret, počela je govoriti o kulturnim i kreativnim sektorima. I to je pravo shvaćanje te industrije, jer ona izgleda ovako. Dakle, riječ je o industriji u kojoj su sektori od arhitekture, audiovizualnih umjetnosti, baštine, arhivi, muzeje, knjižnice, glazba, dizajn, izvedbene umjetnosti, knjiga, nakladništvo, mediji, tržišne komunikacije, oglašavanje, primijenjene umjetnosti, računalne igre, novi mediji i vizualne umjetnosti. Ja mislim da sam sad zaista dala jedan krug priče koja, vidite koliko je heterogena i ono kad smo krenuli istraživati, mi smo mislili nekako da dobro, teško je povezati sve sektore i stvarati neku novu proizvodnu priču, ali smo mislili da se barem unutar sektora dobro poznaju dionici, međutim, evo, to je ono što je istraživački prostor i za sve nas, a to je izučavanje kako funkcionira sam sektor unutar sebe, a onda ono što donosi promjenu, a to je dakle suradnja između sektora, o tome ćemo danas i govoriti. Pa nekako smo kroz vrijeme shvatili da je riječ o industriji znanja, prototipa, karijera, digitalnih tehnologija, ideja, inovativnosti, a ono što smo zajedno s našim istraživačkim timom postavili je termin kružna kreativnost. Postoji termin kružna ekonomija ili cirkularna ekonomija, kako su je u početku zvali, a to je da zapravo zaokružite cijeli ciklus proizvodni sa što je moguće manje otpada ili ostataka. A ovdje zapravo u kružnoj kreativnosti nema ništa ostataka iz razloga što se zaokružuje jedna
kulturna i kreativna priča kroz sve sektore kreativne industrije. I što znači ovdje recikliranje? Recikliranje znači, dakle, kruženje kroz sve sektore kreativne industrije. Dakle, od svih onih koji su ponuđeni, a ovdje je 12 koje stoje. Ok, e sad ja bih vam dala jedan primjer. Znači, uvela sam vas u teorijsku priču što je to kružna kreativnost. Dajte mi sada da vam izložim kako smo mi to slučajno, teorijski izučavajući i radeći zajedno s našim studentima, napravili odmah i prototip modela. Krenuli smo od toga da je pisana riječ, tekst, zapravo najbolje ishodište za stvaranje novih proizvoda. I mi smo uzeli primjer Vilijun, roman koji je, znači krenuli smo, samo malo tu mislim, nema na ovom pointeru ovaj strelice, znači krenuli smo od knjige koje smo postavili u središte, uzeli smo knjigu Vilijun i nazvali smo to projekt iz razloga što u kreativnoj industriji teško razgraničavate šta je proizvod, šta je usluga i u principu zaista sudjeluje toliki broj različitih pojedinaca da se zaista jednostavno to nam može nazvati projekt i mi knjigu, osim što ju možete kupiti na policama knjižara, ona zaista je projekt jer u njoj sudjeluje, pa ne znam, u prosjeku barem jedno 10 različitih struka kako bi se ona ukoričila. E sad, nama je bilo cilj, uzeli smo roman Vilijun, profesorice Jasne Horvat, gdje je bila iznesena priča o Kublaj Khanu i Marku Polu, gdje Marko Polo razgovara i predstavlja 4 hrvatske vrijednosti, jednom velikom imperatoru, dakle Kublaj Khanu, 4 hrvatske vrijednosti, to su sol, ime Hrvat, glagoljica i troplet, tako je. I ono što smo napravili, a to je, imali smo zapravo, već je to teorijski profesorica napravila, a to je da bi to trebala biti putovnica Hrvatske na putu svile gospodarstvenicima za predstavljanje, i onda smo od te ideje krenuli, ali putem se dogodilo to, pa čekaj, to se sve može napraviti kroz svih 12 sektora kreativne industrije, tako smo krenuli od prvog sektora. Knjiga je prevedena i na engleski, u prijevodu i na hrvatski, tako da možemo dobiti na međunarodnoj prepoznatljivosti i lakšem igranju kroz cijelu priču. Ono što je olakšalo njezinu igrivost je to što je ona, pa to je prvi pametni roman iz razloga što je 2017. 16. Da, premrežena QR kodovima. Nama su tad rekli, nikad to neću zaboraviti, da su QR kodovi preživljena stvar. To tak nije baš to nešto zaživjelo. Mislim, vidite danas koliko živimo QR kodove, to je ova, dakle, potpuna pandemija je promijenila već i prije, ali tek sad nas je potpuno stavila ovisne u QR kodove, do te mjere da sve što smo prije nalazili na internetu besplatno da možemo kreirati, sad se plaća iz razloga što više nije tako samo sekundarna upotreba toga, krenula je potpuno i preuzela primat ovaj. Ono što sam vam htjela pokazati je sljedeće, što smo krenuli. Evo ga, ja ću vam proći kroz sektore kreativne industrije i što smo na temelju jednog romana zapravo napravili u našim projektima, pa možemo krenuti u sektora dizajna, tu spada od dizajna prostora, produkt dizajna, grafičkog dizajna, modnog dizajna, imali smo cijelu jednu konceptualnu priču u prostoru na temu baš ovog romana, kako predstaviti roman Vilijun. Onda Matija Dedić uglazbio je poemu Milijun koja je integralnim dijelom romana u izvedbi Milivoja Jurasa. Osim toga, još jedna je bila izvedba Vile Oblakinje i sad je još jedna izvedba za komornu glazbu zapravo pripremljena, tako da će i to biti uskoro. I to je isto uskoro u ovoj kućici upisano. Nakon toga uslijedio je poziv Osječkog ljeta kulture gdje smo napravili smijem ja to tako reći, neviđen performans koji se zvao Happening Vilijun, gdje smo zapravo napravili interaktivnu predstavu u kojoj je sudjelovala i publika, bila su, s obzirom kako je redatelj to postavio, zaista ugrađena sva osjetila i ono što je rezultat same te predstave bio kasnije snimljenje i film na isto imenu temu koji je također preveden na 3 jezika, ali je specifično i to vidjet ćete kasnije ili je bio i nagrađivan. Evo ga, to je dakle i film koji je nastao. Imali smo prilike ga prikazati u Kini iz razloga što smo napravili titlove na kineskom i zaista smo kroz ovaj projekt upoznali ali jedan zamjetan i kineski istraživački tim. Kasnije ćemo, možete pogledati film sad, evo da ne zastanemo. I onda je recimo kolegica Vlatka Lemić,
Da, ona nam je bila idejni prilog kako da mi upišemo Vilijun u još jedan sektor kreativne industrije i onda smo napravili prvu topoteku jednog romana i to je baš bio naš roman Vilijun. Mislim da smo i po tome možda još uvijek jedinstveni kod njih u njihovoj europskoj priči. Evo ga, to tako izgleda. I imali smo na jednom od tih naših susretanja izvrsnu suradnju sa fotografom National Geographic nagrađivanim Jeff Fuchsom, koji nam je kasnije ustupio fotografije povezane upravo sa romanom. Mediji su neizostavan dio svih projekata, ali oni su dio kreativne industrije. Znači, oni su dio kreativne industrije i suradnja s njima nas je poprilično i izgradila i oblikovala, tako da ima zamjetna digitalna recepcija svih medijskih rješenja. Međutim, oglašavanje, ono što smo dobili zaista jednu nominaciju za najbolje brendiran niskobudžetni događaj u kulturi, to je bilo u sklopu Superbrands, dakle, nagrada, međutim, oni su izdvojili samo nagradu za kulturu i ona je pripala Vilijunu, projektu Vilijun. Vrlo brzo uslijedio je poziv, kad smo kod oglašavanja, na EU China International Literary Festival, gdje je pozivnica došla baš zbog tog romana koji je povezivao Hrvatsku Europsku uniju sa kineskim tržištom. To je sve bilo 2017. godine, kada je nekako ta perspektiva suradnje još bila mrvicu drugačija. Evo sad bi se nekako sve dogovorene suradnje koje su 2020. stale mogle i nastaviti, ali evo, o tome još stoji. Međutim, ono na što smo ponosni jest, ovo je još jedna, ovdje smo prvi put, zapravo mislim, shvatili da smo napravili novi poslovni model, jer su nas pozvali na jedno sveučilište u Americi i tražili su da nešto predstavimo studentima drugačije. Mi smo profesorice statistike, rekli su, nemojte slučajno statistiku doći predavati, dakle, to ne dolazi u obzir. I onda smo razmišljali što smo mi to tako napravili, da bi to moglo zanimati i biti njima zanimljivo, jer oni se prijavljaju na ta predavanja, ništa im, to je znači dio nekih posebnih bilo kolegija. I tako smo zapravo napravili cijelu ovu priču, uvezali upravo u ovaj pregled sektora i shvatili da se radi o modelu kružne kreativnosti, a to je gdje na uzoru jednog sektora treba izdiverzificirati i doći do cijelog jednog projekta temeljenog na jednoj projektnoj ideji. Tih primjera u svijetu ima više, znači nije ovo baš neka potpuna inovacija, ovo smo mi prvi put napravili kod nas gdje se počelo govoriti o kreativnoj industriji. Recimo, Harry Potter je primjer, dakle, kružne kreativnosti. Oni imaju isto kroz sve sektore kreativnosti, a upravo takvi projekti dižu vidljivost i prepoznatljivost i autora, i zemlje, i projekta, tako da ako se ikad razmišljate kako predstavljati se potpunije na tržištu, probajte vidjeti koji sektor još možete ispod. Mi smo ni mi još prošli svih 12, to ćemo otkriti na kraju gdje smo stali i što nam je sljedeće. Radili smo istraživanje svega onog što smo napravili. Kinesko zapravo tržište najbolje je odreagiralo kad su na nekim sajmovima vidjeli sliku Marka Pola. Evo ovo je štand, ovo je Ministarstvo kulture, gdje su oni ponijeli i plakate koje smo pripremili i kažu da na sve što su najbrže reagirali, evo, pronašli smo tu neku poveznicu, a to je bio Marko Polo i onda u principu treba dalje graditi na temelju toga. Nama što još nedostaje? Sa primijenjenim umjetnostima kao sektorom smo, evo, sad nekako pri kraju i rješenju, a ono što nam nedostaje, što nam treba malo vremena, a to su računalne igre i novi mediji. Zašto nam treba malo više vremena? Mogli smo, već smo napravili nacrt igre, međutim, ono što je u podlozi naše suradnje je rad sa studentima. I sve ono što radimo je mentorski rad, dakle, sa studentima iz razloga što to je jedini način kako nam pružiti prostor da pokažu neke inovacije, jer ovo zaista nije već dokazano i pokazano na tržištu, tako smo mi to uklopili u neke naše kolegije, više disciplinarni kolegi i ono što je bilo, rezultat toga je da smo dobili nagradu za volonterski rad, znanstveni rad, pa evo tu je marketinška nagrada, a sve to zapravo je nekoj priči koja se vrtila oko ovog projekta Vilijun. Ono što nam je posljednje što smo učinili, što nas čeka krajem 2020. godine, pa bih to zaključila sa nekom pozivnicom, a to je da četvrto milenijsko natjecanje iz kreativne industrije, koje je međunarodno, zapravo
pruža natjecateljima natjecanje u 4 kategorije. Put svile je samo jedan od njih, tu je naravno glagoljica, mitologija i vodik kao energent budućnosti. A ono što je ideja o čemu bi trebali osnovnoškolci, srednjoškolci i studenti kao natjecatelji razmišljati, a to je kako nekim hrvatskim idejama osvojiti put svile, predstaviti se na putu svile, inovirati put svile. Prošle godine bila ista ovakva priča. Imali smo više od 500 natjecatelja i bilo je predivno gledati ono što su djeca vidjela kao idejna rješenja za predstavljanje Hrvatske ili na putu svile ili osvajanje glagoljicom u novom mileniju ili nešto slično tome. Web stranica koja je dvojezična nalazi se na milenijsko.efos.hr ili kosa crta kroz N, tako da evo, svi ste pozvani ako imate možda i za preporučiti nekome, natjecanje se tek odvija u prosincu. Naša vizija je urediti kreativnu industriju. Sve istraživačke napore usmjeravamo u tom kontekstu, hvala vam na podsjetniku, a to je i samo iz razloga kako bi postigli neku globalnu konkurentnost. Evo, s tim bih i zaključila. Zahvaljujem vam na pozornosti. Hvala lijepo, izuzetno zanimljivo. Evo primjer kako se u ovom globaliziranom svijetu i na globaliziranom tržištu izdvojiti i biti prepoznatljiv prema vlastitom kulturnom identitetu, biti zanimljiv i biti drugačiji. Hvala lijepo. Sada bismo pozvali našeg drugog izlagača sa temom pod nazivom Uloga kulturne jezgre u projektnim povezivanjima. Doktor Jasna Horvat, izvolite. Hvala. Noć je bila kratka, pa sam skoro zaboravila, da, hvala. Evo nastavlja i teorijski i praktično se na profesoricu Josipu Mioć, kao što znate i kao što ste već imali priliku vidjeti, surađujemo puno, spajamo znanstvena i druga iskustva, ne samo znanstvena, nego i umjetnička i kulturna iskustva u eksperimente kojima propitujemo različite fenomene. Danas ću govoriti o kulturnoj jezgri u projektima povezivanja gradova utvrda. Sažetak je zapravo oslanjen ponovno na povijesnu tradiciju, i ne samo tradiciju, nego gospodarsku, stratešku i kulturnu ulogu osobe koja je odredila ne samo prostor Osijeka, Slavonije, usudila bih se reći i ovih prostora u kojima se danas nalazimo. Za mene je bilo otkriće da je Eugen Savojski bio oblikovatelj granice, nove granice, koja je razdijelila istok od zapada ili označila razdjelnicu istoka i zapada, i riječ je o 12 gradova utvrda povezanih rijekama, koje su služile za razmjenu dobara u mirnodopsko vrijeme, izgradnju gospodarskih aktivnosti, a u vojno doba za obranu dobro i lako i povoljno snabdijevanje. Sadržaj današnjeg izlaganja temeljit će se na ova 4 elementa, a to je: što su to suvremeni sustavi povezivanja, odnosno u kojim aktivnostima se mogu prepoznati. Zatim ću nešto reći o kulturnoj jezgri, o primjerenoj gradovima utvrdama Eugena Savojskog, o projektima kreativne industrije kojima se oživljuju postojeće mreže kakvima su bili upravo spomenuti gradovi i koje su pretpostavke za takvu vrstu projektnog povezivanja. Mi danas svjedočimo da su suvremeni sustavi povezivanja jači nego li ikada. I virus koji se dogodio u Kini poharao je cijeli planet nesmiljenom brzinom. To je jedna mreža. Ali mreže koje mi živimo različite su. I mi smo danas jedna mreža. Kongres je jedna mreža. Mreže koje nas određuju vrlo često, ne vrlo često, nego ovisne su o gospodarstvu s jedne strane, a s druge strane izgrađuju gospodarstvo. Mreže su vidljive i nevidljive. Težu i veću snagu imaju nevidljive, iako mi životom svjedočimo vidljive.
I borimo se ili usmjeravamo ka vidljivima, a te nevidljive mreže odražavaju se na nas na svaki način. Dakle, mreže o kojima govorimo i koje bih molila da pokušamo u svijesti prizivati dok budemo govorili o ovome što je naš mali projekt, jesu mreže gospodarstva, turistička mreža, kulturna mreža, znanstvena mreža, prometna mreža. Postavlja se pitanje koja mreža je uspješna? I vjerojatno nećemo tako lako naći odgovor na to, ali jedan odgovor bih mogla braniti u ovom trenutku, a to je da su potvrđene mreže uspješne. Što znači potvrđena mreža? Mreža koja je živjela određeno vremensko razdoblje, dovoljno dominantna, dovoljno snažna, da je uspjevala biti prihvaćena i življena. I tražeći takvu mrežu u našem, kad kažem našem, onda mislim na profesoricu Mioć i sebe, u našem okružju, susreli smo se s mrežom koju je izgradio Eugen Savojski i koja je nekim čudom prešućivana tolike godine. Znači, govorit ćemo o kulturnoj jezgri koju je Eugen Savojski uspostavio, a mi bismo je pokušali eksperimentalno, istraživački, a ako bude sreće i životno, potvrditi u nekom novom obliku, rekonstrukcijom barem dijela onoga što je već postojalo, naravno na suvremeni način. Pa tko je Eugen Savojski? Zašto je intrigantan? Ukratko, dakle, da bi se mogao takav fenomen istražiti, bilo je potrebno uroniti u njegovu osobnost. Znamo da je kontroverzna osoba. Manje je poznato da je vrlo rano prisegnuo na celibat u svojoj 25. godini života kako bi dobio na upravljanje torinske triopatije kojima je financirao svoju postrojbu. Odbjegli je princ iz Pariza, u 20. godini je pobjegao iz Pariza, došao pod Beč i stjecajem okolnosti preuzeo vojnu postrojbu svoga pokojnoga brata i učinio čudo na ovim našim prostorima. Jedno od čuda je paljenje Sarajeva, ako ste čuli za taj fenomen, nakon kojeg se dogodio veliki zbjeg onih koji se danas nazivaju Šokci, prešli su Savu i u našoj su Slavoniji i Baranji, dio ih je bježao u Sinj. Znači, to je bila osobnost koja je ovaj prostor naš mijenjala do te mjere intenzivno da mi te posljedice živimo i danas. Što je učinio ukratko? Pokušajte zamisliti sebe ili nas da se pokušamo dogovoriti da oličimo ovu prostoriju u kojoj se nalazimo. To bi zahtijevalo usuglašenost, financijska sredstva, dobru organizaciju, razmještaj u prostoru i imali bismo svi problema, vjerojatno bismo se vrlo sukobili oko boje pa nadalje. Eugen Savojski je uspio nagovoriti ondašnjeg monarha da mu dodijeli sredstva za izgradnju 12 gradova utvrda povezanih rijekama. I on je to ostvario u malo više od 10 godina. I jedna od tih potvrda njegove uspješnosti je Osječka tvrđa. I Osječka tvrđa, nažalost, još uvijek nema spomenik koji bi izravnije govorio o tome što smo mi živjeli, ali mi se brinemo i znanja o kreativnoj industriji stavljamo u službu eksperimenta kojim ćemo pokušati oživljavanje 12 gradova utvrda. Problem što danas ne možemo tu mrežu rekonstruirati onako kako je to učinio Eugen Savojski, ni brzo, ni lako, ni jednostavno, a da bismo rekonstruirali mrežu, krenuli smo od teorije koja kaže dakle, to su još uvijek utvrde, evo kako to danas izgleda, da, evo kako je on strateški iskoristio rijeke, Dunav, Drava, Sava, Tisa, da načini obranu Europe, odnosno Beča, u tri sloja. Ta tri sloja se ovdje ne vide izravno, ali Osijek je bio posljednja točka u ta tri sloja. Prvi slojevi su bili sezali do Bugarske i kada bi se iz zraka usporedili utvrde i gradovi koje je podignuo, vidjela bi se njihova zvijezdasta struktura i vidjelo bi se da su to bratski gradovi po logici svoga stvaranja. Doslovce kao da su rodoslovnom vezom, krvnom vezom ili riječnom vezom stvarani.
Evo kako izgleda grad u Alba Iulia. On ima zvijezdastu strukturu. Znate da se Karlovac i danas prepoznaje po kartama po svojoj zvijezdi koja se nalazi u središtu grada. Nećemo stići, evo Osječka tvrđa, izgubila je zvijezdu. To su nacrti zvijezde koja je bila postavljena svojedobno oko Osječke tvrđe. Da, što je Eugen Savojski imao od svojih privatnih posjeda koji su danas muzeji? Imao je zimski dvorac u Beču, gornji Belvedere i donji Belvedere Beču, objekt u Mađarskoj na Dunavskom otoku, južno od Pešte, i dvorac u Bilju, kod nas u Osijeku. Mi smo tu sreću prigrabili, istraživački joj se posvećujemo i trenutačno uz informacije koje smo književno i znanstveno odradili, projektima kreativne industrije trenutačno se usmjeravamo na sljedeće ključne riječi. Rijeka, arhitektura, povijest, povezivanje, utvrde, kultura, ekonomski fakultet, gradovi i postavljamo se za cilj postići umrežavanje u djelotvornu cjelinu. Kako? Tako da kulturnu jezgru gradova utvrda postavimo kao središnji dio veće međunarodne projektne cjeline. Kulturnu jezgru sačinjavala bi tri grada i bila bi organizacijska središta za kulturno, gospodarsko, prometno, turističko i znanstveno povezivanje gradova utvrda umreženih rijekama i kulturnim nasljeđem. Ta tri grada, malo ću se vratiti kasnije na ovo, ta tri grada koja bismo mi izdvojili su Osijek, Novi Sad, odnosno tvrđava Petrovaradinska, na kojoj znate da je rođen ban Jelačić, pa ima specifičnu važnost za nas, i Segedin koji doista po povijesnim izvorima i predstavljao ondašnju stratešku jezgru, tako da bismo mi tri strateška, bivša vojna strateška središta pretvorili u tri kulturna povezana jezgrena središta mreže kojom bismo izgrađivali i davali preporuke za kulturne projekte temeljene na, evo sad ću se vratiti malo, nekak se vraćam Josip, nema veze, temeljene na proizvodima kreativne industrije. Josipa je rekla i koji su 12 sektora, različiti proizvodi i njihovo strateško usmjeravanje. Evo, zahvaljujem, toliko. Hvala lijepo. Hvala lijepa. A, da, radili smo projektno i do sad su nas financirale znanstvene ustanove jer smo se prijavljivali projektnim planovima i prijedlozima, za sada uspješno. Ministarstvo kulture je također potpomognulo projekte jer, kao što vidite, neki su i ukoričeni. Mi krećemo od teorije da je tekst ishodište svih proizvoda kreativne industrije. Bilo je potrebno to prvo načiniti, ali ekonomska znanja koja stavljamo u pogon trenutačno jesu u pozadini onoga što radimo u Osijeku, međutim, još ne bih smjela o tome javno progovoriti. U svakom slučaju riječ je o dugoročnim projektima, o sredstvima Europske unije koja su također u ovom trenutku usmjerena u realiziranje dijelova ove ideje projektne i koja je za Osijek važna, jer evo, došlo je vrijeme da o Osijeku govorimo iz nekih drugih gospodarskih i kulturnih točaka. Hvala lijepo. Evo ga, idemo sa sljedećim izlaganjem. Izlagač je gospodin Petar Elez s temom Kulturno-znanstvena i odgojno-obrazovna djelatnost Državnog arhiva u Vukovaru u kontekstu istraživanja suvremene povijesti Srijema. Hvala lijepo.
Poštovane kolegice, poštovani kolege, sve vas srdačno pozdravljam. Zahvaljujem na odzivu. Evo, kao što je kolegica najavila, dakle, ja bih rekao nekoliko riječi o kulturno-znanstvenoj odgojnoj obrazovnoj djelatnosti našeg arhiva. Prethodno moje priopćenje iz Marije Bistrice pokrivalo je isto ovu temu, ali za vremensko razdoblje 18. i 19. stoljeća, u biti za razdoblje do završetka Prvog svjetskog rata. Sad se zapravo nastavljam u tom vremenskom smislu na razdoblje suvremene povijesti, dakle od Prvog svjetskog rata pa do najnovijeg doba. Ja sam već i tada prikazivao ovu kartu, mislim da je dobro naglasiti i prikazati je ponovo. Naš arhiv je arhiv Vukovarsko-srijemske županije. To je, dakle, područni arhiv županijski, osnovan je 2007. godine. Ove godine mi smo vrlo intenzivno s brojnim kulturnim programima obilježili 15 godina postojanja i rada arhiva. A karta koju vidite, ova veća, je karta stare županije Srijemske, koja je u ovakvim okvirima postojala od 1886. godine, kad se dogodila jedna od posljednjih velikih administrativno-teritorijalnih reformi tadašnje kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije u sastavu Austro-Ugarske monarhije. Dakle, ovo je prostor Srijema i tadašnja županija Srijemska. Danas je on sveden iz ove naše perspektive, odnosno unutar naših republičkih granica, granica Republike Hrvatske, na prostor Vukovarsko-srijemske županije. Možete vidjeti, znate naravno gdje se nalazi, ali možda radi boljeg dojma vizualnog, možete vidjeti ovdje na ovoj gornjoj karti je istaknuta. Dakle, ono što arhiv posjeduje, što ima i na čemu radi u smislu objave istraživanja gradiva, to je gradivo koje u velikoj mjeri pokriva i prostor cijeloga Srijema, na kraju krajeva i velik broj naših izdanja i projekata je obuhvatio tematski i sadržajno sav taj srijemski prostor. A i gradivo je zapravo dokaz da je županija bila nekoć davno puno veća i osim toga važno je naglasiti da je ona kao takva imala sjedište u Vukovaru. Znači, cijelim ovim srijemskim prostorom upravljalo se u administrativnom smislu iz Vukovara, kao što se danas upravlja iz Vukovara Vukovarsko-srijemskom županijom. Vukovar je, dakle, u određenom smislu može se smatrati srijemskim sjedištem već u povijesnom kontekstu. Danas to nije realnost posve, ali kažem, u povijesnom kontekstu svakako Vukovar i Srijem su dvije nerazdvojne pojave. Mi smo baštinska ustanova, evo, nešto smo saznali i iz ovih prethodnih izlaganja, što to konkretno znači, čime se u biti bave baštinske ustanove, arhivi, knjižnice, muzeji, svaki u svom sektoru i segmentu bave se zaštitom kulturne baštine, mi konkretno zaštitom, čuvanjem, obradom, sređivanjem, prikupljanjem arhivskog gradiva i u konačnici njegovom prezentacijom. A predavanje je usmjereno, kažem, upravo na ovaj posljednji segment, dakle, znanstveno-kulturnu djelatnost. Još nešto prije nego što krenem konkretnije na temu. Dakle, gradivo je kroz povijest Srijema, Srijemske županije, bilo dosta devastirano, uništavano, jer je prostor kao takav bio izložen turbulentnim povijesnim procesima. Bilo je tu ratova, osobito je traumatičan bio posljednji domovinski rat. I ovdje vidite jednu fotografiju. Do 2007. godine, kad je osnovan arhiv, imali smo arhivski sabirni centar u Vinkovcima. Ovo je fotografija koja dokumentira njegovo razaranje od strane velikosrpskih agresora, dakle, granatiranje zgrade arhiva. Srećom, gradivo je bilo povučeno u Varaždinski arhiv tijekom rata i osobito važni fondovi zbirke, tako da je sačuvano devastacija. Ali ono što je ostalo na terenu, što nije ušlo u arhiv do tada,
je u velikoj mjeri netragom nestalo, zagubljeno, uništeno, pa nam određene cjeline gradiva nedostaju. U tom je smislu osnutak arhiva i izgradnja nove arhivske zgrade i u Vukovaru i zgrade Sabirnog centra u Vinkovcima. Praktički imamo dva nova arhivska prostora. Ja bih rekao zapravo jedan važan kulturni projekt ne samo za našu županiju, nego za Republiku Hrvatsku, tim više što je riječ o Vukovaru, Srijemu, Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ova moderna zgrada koju vidite uz sam Dunav u gornjem lijevom kutu, to je naš arhiv snimljen dronom iz zraka. Desno je fotografija arhivskih spremišta, dakle, to je nova zgrada, namjenski građena, naše gradivo, naša pisana baština, danas se čuva u primjerenom prostoru, to je jedan od najmodernijih arhiva u Republici Hrvatskoj, dolje vidite čitaonicu i u donjem desnom kutu zgradu Arhivskog sabirnog centra u Vinkovcima, dakle, i tamo se nalazi jedna impozantna količina gradiva koja se odnosi na Vinkovce, ostala je tamo jer su oni imali tradiciju sabirnog centra za 30 godina, tako da je taj sabirni centar i dalje u funkciji, ali u novom prostoru. Kažem, sve ovo što ovdje vidimo, to je puno bolje i naravno da nam je to poticaj da radimo više i uspješnije. Imamo na kraju krajeva sada idealne uvjete za našu kulturno-arhivsku djelatnost. To nije bio prije slučaj, a svakako da je ovo u skladu i sa nacionalnim planom kulturnog razvoja Republike Hrvatske, jer se ta mreža, evo govorila je kolegica o mrežama, dakle mreža arhiva u Republici Hrvatskoj je prilično razvijena sad već i ona će dobiti dodatno na težini i izgradnjom zgrada, novih zgrada arhiva ondje gdje oni ne postoje. Većina arhiva, ne znam koliko vam je poznato, uglavnom radi u nekakvim neprimjerenim starim zgradama koje nisu više dovoljno dobre za trajno čuvanje gradiva. E sad, što se tiče kulturno-znanstvene djelatnosti, ona je raznolika. Imamo izdavačku djelatnost, objavljujemo arhivske izvore, zbornike radova, pretiske, publicističke djela zavičajne naravi, kad tu spadaju katalozi, izložbe i tako dalje. Imali smo velik broj arhivskih tematskih izložbi koje prate i katalozi, velik broj znanstvenih, stručnih, javnih predavanja, a posebno bih istaknuo znanstveno-istraživačke projekte. Riječ je zapravo o projektima koje prate i povijesne, demografske i sociološke studije. To je pomalo, neću reći da je naš arhiv jedinstven u tom smislu, ne, i drugi arhivi to rade. Mi smo možda napravili iskorak prvo u smislu da ne objavljamo više samo arhivske izvore kao takve, nego objavljamo i gradivo koje te izvore interpretira. I to ne samo u povijesnom smislu, nego iz demografske i sociološke perspektive, odnosno iz demografskog i sociološkog motrišta. I osim toga, bilo je nužno u tom smislu opet širiti mrežu i uključiti druge ustanove. Imamo vrlo produktivnu suradnju sa institutom Pilare, ovdje je dr. Živić, zamjenik ravnatelja, sudjelovao je i sam osobno na više projekata. Surađujemo s Gradskim muzejom Vukovar, s muzejima i knjižnicama na području Vukovarsko-srijemske županije, a među udrugama građana, osobito sa ogrankom Matice Hrvatske u Vukovaru. Vidite ovdje zapravo, možda malo je sitnije, nisam mogu postići da se, jer ima dosta toga da se vidi malo bolje, ali otprilike to je popis svi naši dosadašnji kulturno-znanstvenih projekata, bilo koje arhiviznija sam ili u suradnju s drugim ustanovama, zaboravio sam spomenuti Franjevački samostan u Vukovaru. Dakle, tu je sad već riječ o jednom, rekao bih, prilično velikom popisu za 15 godina našeg postojanja i s obzirom na okolnosti da nas
je trenutno 6 stalno zaposlenih u arhivu, mislim da smo dosta učinili. Ovdje sam donio, možete vidjeti kasnije, poslije, kad panel završi, dakle, ako nekog zanima izbor iz naših izdanja, slobodno, ako neko hoće, može se poslužiti, ovaj, odnosno uzeti si knjigu, ako ga zanima, i ponijeti je, dakle, ovaj, imate i promotivne letke, materijale, tako da je. Koji je konkretan doprinos ovih izdanja? Doprinos je, dakle, tome taj da se na taj način čuva, štiti gradivo, dakle, da je dostupnije jednostavno javnosti, prepoznatljivije i arhiv kroz ovu svoju izdavačku, odnosno kulturno-znanstvenu djelatnost, a i samo arhivsko gradivo naše županije i Srijema je prepoznatljivo, odnosno prepoznatljivo kao važan segment kulturne baštine toga prostora. U kontekstu ovoga kongresa i programa njegovog i uopće teme, dakle, dio tog gradiva, a mi smo ovdje jedan dio i objavili, je svakako važan radi doprinosa genealoškim istraživanjima, istraživanja porijekla, odnosno korijena. Imamo ovdje zavičajnike, objavljene zavičajnike gradova Vinkovaca i Županje. Riječ je zapravo o popisima stanovništva. Ti su popisi rađeni u smislu upisa nekoga u knjigu zavičajnosti. Dakle, ako si živio na nekom prostoru, tad si bio zavičajan u tom prostoru. I postojali su popisi zavičajnika. Na temelju tih popisa mogu se vjerno rekonstruirati obitelji, prezimena koja su tu postojala, možda ih više i nema, vjerojatno velikog broja i nema zbog raznih okolnosti. Dakle, može se vidjeti koje je to bilo stanovništvo prije 100-150 godina. Ti popisi zavičajnika idu uglavnom u prvoj polovici 20. stoljeća, ali je ta zavičajnost kao kategorija, odnosno kao određena pravna kategorija, dakle, zaživjela u Austro-Ugarskoj, tako da je to onaj prijelaz 19. u 20. stoljeće i nekako i nakon prestanka njenog postojanja, kako je kompletna administrativno-teritorijalna podjela i mnoštvo i zakonodavno uređenje bilo praktički preuzeto, prepisano u Kraljevini Jugoslaviji, tako se jedno vrijeme zadržala i ta zavičajnost. Nama su ti popisi važni zbog onog razloga koji sam već spomenuo, dakle, kao dokaz zapravo života ljudi, određenih ljudi na tom području. I onda imamo situaciju da nam dođu kad u arhiv i ljudi koji ne žive više u Hrvatskoj, ne da ne žive, nego nisu u Hrvatskoj ni rođeni, istražuju svoje porijeklo. Jednom je bio jedan Hrvat Amerikanac, došao je sa limenom kutijom, na vrhu nje je bila onako štipaljka, to on sebi izvadi dokument ili papir i onda na nju stavi, piše si podatke, a sve što je prethodno zapisao u njoj čuva, onako vrlo zgodno. Pa smo mu dali tu knjigu jer ga je zanimalo njegovo porijeklo, njegovi su bili, ne znam, iz Vinkovaca ili iz Županje, više se ne sjećam točno, rodom. Onda je on na temelju toga mogao nešto saznati o prošlosti svoje obitelji. Doprinos je istraživanju zavičajne prošlosti. Hoću, hvala. I osobito, kažem, vezano za kulturni identitet Vukovara i Srijema i za domovinski rat, doprinos je svakako arhiva važan, jer objavili smo dvije studije, Rat, ljudi i brojevi, Vukovar 91. i danas, i knjigu Kulturni identitet Vukovara, i određeni naglasak smo stavili i na vjersku povijest vjerskih prilika u našoj županiji. Hvala lijepo. Evo. Da, evo, može, izvolite. Čestitam ponajprije. Sačuvati građu za sve nas, to što vi radite, nama svima je dragocjeno. Dva pitanja imamo. Može se tu stati da kolegica može doći. Da kolegica može prezentaciju otvoriti. Najstariji zapis koji čuvate, iz koje godine je? Dakle, najstariji zapis
zapisi ili bolje reći zapisi potječu iz 20. godina 18. stoljeća. To je vrijeme kad se zapravo formira vlastelinstvo, vukovarsko vlastelinstvo, dolazi obitelj Kifštajn i iza nje Els i ti dokumenti o formiranju vlastelinstva, popisi na stanovništva vlastelinstva su znači najstariji zapisi, sad mislim da je riječ negdje o 1722. i tako. Još jedno pitanje, pošto ste stručni za zavičajnost. Da. U to vrijeme kad je on imao privatni posjed u Bilju, nije postojala ova kategorija zavičajnosti. Strogo formalno ne, zato što on nije upisan kao zavičajnik, ali ako je tamo dolazio, ako je bio prisutan, onda u onom širem smislu shvaćanja zavičajnosti vjerojatno se može smatrati. Da. Da, je li... Mi smo više Vukovar Srijem, nije mi baš taj sad kraj poznati koliko je on tamo bio osobno nazočan. Jelcovi čak su imali dakle i manje posjed u Vukovaru, odnosno u Srijemu, ali nisu u prvo vrijeme oni uopće ondje fizički bili prisutni, nego su upravitelji posjeda upravljali njime. Kad su tamo došli i živjeli, sigurno su bili zavičajni, a kasnije su bili upisani, molim. Hvala lijepo, evo i na interesantnoj raspravi. Idemo dalje. Idući izlagač nam je naša vrla organizatorica, gospođa Tanja Trošelj-Mijočević, s temom Mirila, jedinstveni kulturni fenomen. Hvala, gospođo Sanja, na najavi. Naime, kad vi spominjete mene kao organizatoricu, ja sam razmišljala, htjela sam prijaviti svoje predavanje i nisam znala što ću. Naime, kako pišem doktorski rad u drugoj sam temi, o kojoj nisam htjela pisati, odnosno govoriti na kongresu. I zapravo doktorica Lemić i ja, kad smo slagale program, inspirirali su me, prijavili su se profesorica Josipa Mioć i Jasna Horvat i gospoda koja će govoriti iza mene. I posebno ovo posljednje predavanje, gospodina Hrkača, postojanje groba kao dokaz postojanja života, zapravo me inspiriralo da prijavim temu o kojoj sam pisala na doktorskom studiju, a temu sam nazvala Mirila, jedinstven kulturni fenomen. Evo, moje pitanje za početak, da li je netko čuo za Mirila od vas? O, ok. Dobro, ali ja se nadam da, budući da se snima ovo, sigurno ima ljudi koji nisu čuli, jer jako puno zapravo ljudi i ne zna što je to i to mi je motiv još jači da govorim o Mirilima. Naime, zašto je važno njegovati lokalno nasljeđe i ne prepustiti ga zaboravu, sporo ću čitati. Moderan način života i nove životne navike utječu da se običaji neke zajednice gotovo potpuno promijene. Dođu nove, a stare navike i običaji s vremenom se izgubi i na kraju nestanu, zaborave se. Svjedoci smo kroz vlastite iskustva i sjećanja kako se samo prije 20-ak godina živjelo drugačije, bez mobitela i masovne primjene kompjutora, a kamoli prije 100 godina. Životi kakvima su živjeli naši stari gotovo da i ne postoje, a sve što je od toga ostalo nalazi se još samo u sjećanjima živih ili običaj srećom postao dio kolektivnog sjećanja. Ako se to nije dogodilo i običaj je i običaj koji je nekad bio dio zajednice, više se i ne spominje, a nema niti zapisa o njemu, nameće se pitanje kako u takvim slučajevima smanjiti rizik od njegovog potpunog zaborava. Jer mnogi običaji na raznim geografskim lokalitetima izloženi su baš tom apsolutnom zaboravu. Prenošeni su generacijama samo usmenom predajom i gotovo nigdje i nikad nisu upisani i opisani. Bez pisanog traga i lako se može trajno zakinuti povijest geografskog kraja, ali time, nažalost, zakidamo i povijest cijele zajednice. Dajem primjer Mirila, pogrebnog običaja koji se na Velebitu nasljeđivao i mijenjao migracijom stanovništva, koji bi bio zaboravljen da nije bilo istraživanja tokom 20. stoljeća, počevši od vrijednih rukopisa sačuvanih na tu temu nezaobilaznog Nikole Bonifačić Rožine, koji se danas čuvaju u Institutu za etnologiju i folkloristiku. Posebno bih izdvojila istraživače Ivana Krajača, Antu Glavičića i Mirjanu Trošelj,
koji su rođenjem, zato ih ističem, vezani uz Velebitski kraj, uz more, koji su spasili od zaborava jedinstven kulturni fenomen, Velebitska mirila. Premda su mirila prisutna u kulturi i običajima na čitavom dinarskom arealu, osvrnula bih se samo na suženi geografski prostor Južnog Velebita. Mirjana Trošelj, moja rodica, inače profesorica hrvatskog jezika, povijesti i umjetnosti, još u osnovnoj školi otkriva neobične grobove, kako ih je nazivala, raštrkane po docima i dragama, a prvi odgovor na pitanje što je to, dobila je od svoje bake Pere Jović, rođene 1882. godine, koja je odgovorila, pa to su naša svita mista, to su naša sveta mista. Odgovor kojim je baka opisala mirila, Mirjana Trošelj nikada nije zaboravila. U toj jednoj rečenici rečeno joj je sve. U jednom razgovoru mi je Mirjana i sama rekla o tome. Mirila su bila mjesta na kojima se duša opraštala od svjetovnog života i odlazila u svjetlost vječnu. Na mirilima su se stanovnici Južnog Velebita opraštali od duše pokojnika. Slične odgovore dobivala je Mirjana Trošelj od ostalih mještana Starigrad Paklenice, Selina, Modrića, Tribnja, Kruščice, Tribnja Šibuljine, a uvijek je u svojim istraživanjima voljela slušati što su joj govorili ljudi, kazivači, koji su se još živo sjećali vremena kada su mirila bila dio njihovog života. Evo, ja sam tu stavila par fotografija, pa da pojasnim. Mirila su dio pogrebnog običaja podvelebitskog stanovništva, posebno onog koji je zbog blaga i njegove ispaše provodio veći dio godine u brdima i visoravnima Velebita. Mirila postoje od kad postoji život na Velebitu, rekao je Mirjani Trošelj, jedan od kazivača, Mate Jusup. Ipak, ovaj običaj traje do 50. godina 20. stoljeća, nakon čega potpuno prestaje. Zanimljivo je da se prva istraživanja o mirilima pojavljuju u 70. godina prošlog stoljeća. Sreća je da su se za mirila posebno zainteresirali, kao što rekoh, porijeklom vezani uz Velebit, istraživači, Ivan Kračić, doktor prava, Ante Glavičić je bio arheolog i Mirjana Trošelj, već spomenuh, profesorica hrvatskog jezika. Velebitska mirila dobro su sačuvana u odnosu na mirila Bukovice, Ravnih Kotara, a u Dalmatinskoj Zagori potpuno se i gubi njihov trag. Štovala se duša i oprošta je duše sa ovim životom i odlazak u besmrtnost za stanovnike Velebitskog kraja bila je važnija od klasičnog pogreba, gdje se tijelo spušta u zemlju i s vremenom pretvara u prah. Nakon pokapanja grob pokojnika se nije obilazio, već bi se na groblje došlo tek kad bi neko opet umro. Razlog je bio i u velikoj udaljenosti planinskih naselja od mjesnog groblja, a i u vjerovanju da je u grobu samo tijelo bez duše koja je ostala na mirilu. Ovakvi obredi su vrlo vjerojatno ostatak predkršćanskih običaja, tvrdi jedan od prvih otkrivača mirila Ivan Krajačić, a poslije postaju kršćanski. Vjerovalo se da ova odmorišta za dušu, mjesta na kojima se duša oprašta od ovog života, gdje se namiruje i mirno odlazi u svjetlost vječnu. Vrijedni istraživači Ivan Krajač i Ante Glavičić su iz Senja, a Mirjana Trošelj iz Starigrad Paklenici. Zahvaljujući njihovoj znatiželji i ljubavi prema kraju iz kojeg potječu, zaštitili su od zaborava jedan važan kulturni fenomen. Tako i Ministarstvo kulture Republike Hrvatske u prosincu 2007. godine donijelo rješenje u kojem se utvrđuje da posmrtni običaj vezani uz mirila imaju svojstvo nematerijalnog kulturnog dobra. Danas su mirila bitan dio kulturne baštine podvelebitskog kraja i turistički lokaliteti koje turisti rado obilaze. Hvala vam. Hvala lijepo. Imamo vremena za pitanje. Možda mi to... Ja ne znam za tetovažu, međutim, sigurno da.
jer to je kraj koji je doživio svojevremeno i za vrijeme turskih osvajanja isto su se ljudi povlačili, tu su bile onda povrati, vjerojatno da bi se zaštitili, ja znam za u Bosni da su bile tetovaže, da bi se žene zapravo zaštitile od... Da, je. Tako da je vrlo zanimljivo i evo, pozvani ste posjetiti Mirila. Drago mi je da su otrgnuti od zaborava. Kao što rekoh, turistička zajednica općine Stari grad Paklenica upućuje turiste na te lokalitete. Postoje putokazi, zato mi je ova zadnja fotografija. Dakle, to su lokaliteti do kojih nije baš tako jednostavno doći, morate se penjati. Iako stanovnici Stari grad Paklenice, oni koji su imali stoku, a nisu svi moji, su recimo, to kažemo, puntari, bili vezani uz more i mi nismo imali stanove u Velebitu gore, u visoravnima, ali nevjerojatno kad dođete malo višlje gore, dakle 2 sata hoda, recimo možda malo više, imate osjećaj da ste u Lici. Dakle, miješa se i mediteranska klima, ali ja, kako mi je mama iz Lovinca, iz Like, onda prepoznaje vegetaciju. Tako da je to jako zanimljiva kombinacija. Evo. Hvala lijepo, evo vrlo, vrlo zanimljivo, evo ponovno nešto po čemu smo doista prepoznatljivi i drugačiji od ostalih. Naše iduće izlaganje, izlagač je gospodin Andrej Steven Horvat s temom predstavljanje aktivnosti i projekata udruge Hrvatski korijeni. Hvala. Činiti dobro. Činiti dobro je razlika između recimo tvrtke koja ima cilj činiti profit, a činiti dobro je cilj svake udruge. I kada smo se okrenuli organizaciji teme kako organizirati sjećanja, kao čuvari sjećanja u virtualnom smislu, onda smo išli osnovati udrugu Hrvatski obiteljski korijeni. Ja sam Andrej Steven Horvat, predsjednik udruge, sa mnom je i gospodin Vinko Hrkač, dopredsjednik, i naša je želja vrlo jednostavna. Dolazim iz svijeta IT-a, i ideja sačuvati sjećanja je sad, čuvar sjećanja je sad u novom dobu, znači sve digitalno, sve virtualno, i dolazim kao IT ekspert sa, gdje imam vlastitu firmu u tom smislu obrade podataka, gdje je ta meni tema bliska. I prva je pomisao bio kako to u stvari, kako činiti dobro u tom dijelu i kako pomoć prvenstveno ljudima koji su raseljeni po svijetu, Hrvati, u smislu da su njihovi grobovi izvan Hrvatske, a grobovi njihovih predaka u Hrvatskoj i u Bosni su na neki način ostali prazni. Znači, spomen ploče nadgrobne imaju pojedina prezimena i kraj neke godine kad su zadnje osobe preminule i onda je praznina. Ali nije praznina. Te obitelji i dalje žive, te obitelji su raseljene, te obitelji imaju sada, nažalost, svoje pokojne u tuđini i tamo imaju također takve spomen nagrobne ploče koje su ostale prazne u donjem dijelu. Znači, ne zna se korijen. I ono što smo mi u stvari napravili, da smo krenuli u povezivanju takvih grobova virtualno linkanjem kroz nekoliko naših projekata. Prvo od tih projekata je, znači, groblje.rip, znači rest in peace, na način da smo sada došli do toga da smo već skupili 9000 grobalja, geolocirali ih širom, znači, svijeta, gdje god Hrvati su preminuli. Naravno, prvenstveno se sad u početnoj fazi su groblja iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, ali je tendencija je cijeli svijet prikupiti na jednostavan način kroz udruge od Središnjeg ureda Hrvata van Hrvatske, gdje je gospodin Mađarić prikupio sve, organizirao registar svih udruga Hrvata globalno po svijetu. I naš je cilj, znači, sa groblje.rip, koja je na jednoj posebnoj platformi, koja ima mogućnost da svako od tih voditelja udruga u svijetu Hrvata može se logirati i nešto opisati od svojih groblja u tuđini i napraviti te zapise. Znači,
i dati nama kao administratorima mogućnost povezivanja takvih grobalja. To je prvi dio projekta. Drugi dio projekta Udruge Hrvatski obiteljski korijeni je stvaranje obiteljskih stabala, rodoslovnih stabala. Tu ne treba previše toplu vodu izmišljati, naime, Židovi su već napravili cijeli posao za nas na način da su oni prvi, kao i Hrvati, raseljeni po svijetu i došli su na isti, kako da kažem, do isti saznanja da treba povezivati. I krenulo je vrlo jednostavno. Oni su otkupili sve postojeće baze podataka svih iseljenika, useljenika, boljeno rečeno, u svijetu i imaju sada nekoliko milijardi podataka. Znači, recimo, kad ste dolazili u Ameriku, pa je imigracijski onaj postupak gdje su vas zapisali kad ste došli s brodom, to je sve digitalizirano. I imamo mogućnost na poseban način ulaziti u te baze i, znači, dolaziti do tih svih podataka tako kako bi na neki način napravili jedan pregled registra i povezivanja iz kojih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine su stvari odlazili pojedinci, jer tad naravno nije bilo interneta i otkud je jedan iz sela otišao, tad su i svi ostali došli za njim. Tako da nam to jako olakšava posao u tom smislu. Treći dio kamo sremimo je u stvari, znači nakon ovih čuvara sjećanja i gdje idemo sa analitičkim podacima i gdje imamo sve dostupno u smislu postojećih podataka koje trebamo konvertirati u digitalne i pretražive baze podataka, dolazimo do zemlje. Znači, svako ko je otišao van je ostao bez hrvatske zemlje na neki način, zato što više nije živio tu, ali je on u nasljedstvu ostao vlasnik. Mi smo skinuli ZK izvatke 7 miliona komada, od kojih samo 2 miliona ima OIP, to znači 5 miliona, 5 sedmina se ne zna točno tko je vlasnik. Zna se, postoje zapisi imena i prezimena, ali oni nisu po novom metodologiji i u poreznom smislu obradivi. I ono što prijeti je u stvari da će uskoro doći porez na nekretnine i da će država jednostavnim gordijskim čvorom razriješiti taj problem tako da će ovršiti te nekretnine i nekretnine će pripasti općini. Znači, dijaspora će izgubiti svoje pravo na svoju djedovinu. Da bismo to spriječili, naša je želja da pomoću ovih prva dva projekata omogućimo svima u dijaspori u stvari da nađu način pomoću naših usluga da im pomognemo da dođu do svoje djedovine i da nađu način kako da upišu vlasništvo. To je jedan dugoročni i sporiji proces, ali on je u konačnici izuzetno bitan i svi iz dijaspore uvijek dođu do te točke gdje pokušavaju saznati da li još uvijek imaju svoju zemlju i žalosna je činjenica da ih je vlastita rodbina nekada izgurala iz nasljedstva i tu im mi moramo pomoći. Imamo nekoliko primjera po Južnoj Americi gdje smo pomogli takvim situacijama, gdje ljudi nisu, gdje su jako loše financijskoj situaciji, gdje nisu ni znali da u stvari imaju toliku vrijednost za koju su plakali kad su saznali doslovce ko da su dobili euro jackpot. Znači, u tom smislu, mi kao udruga skremimo tome da napravimo to jedno dobro kroz te jedne društvene projekte, da napravimo platformu na kojoj će se nadovezati razni drugi i instituti znanstveni i druge udruge i razne možda profitabilne nekretninske agencije ili tko god. Znači, nebitno je. Bitno je samo da naša platforma stoji na način da je ona raspoloživa za sve ostale ukoliko žele doći do ispravnih, točnih, arhivskih podataka koje su u praksi brzo pretražive. Kažem još jedan put, kako dolazim iz IT svijeta, moja prva težnja da udruga ima tu jednu tehničku sposobnost prikaza i skupljanja podataka, ali ne treba smetnuti uma da je tu puno veća vrijednost od samih produktivnih podataka. Tu su stvari jedni zapisi o ljudskim životima, zapisi o njihovim sjećanjima, zapisi o
trajni koji će ostati u virtualnom svijetu pomoću blockchain tehnologije distribuiranih baza, to je jedna sad Web3 nova priča koja tek nadolazi i koja će u stvari napraviti jednu revoluciju digitalnu, a mi ćemo je prvo iskoristiti na način da dijaspora globalno u svijetu bude povezana kroz takve podatke, kako bi budući nasljednici, znači Hrvati koji su žive svugdje u svijetu, to jest imaju korijene Hrvatske, doći će jedanput i ti mladi u jednu fazu života da će tražiti taj korijen i upravo će ga vjerojatno kod nas naći. Evo, ja bih sad prepustio riječ gospodinu Vinku Hrkaču, a kasnije, kada još možda dođemo do dijela, mogu još i malo pokazati ovaj website, ali mislim da je sad bitnije da dobite ovu jednu drugu dimenziju. Evo, Vinko, izvoli. Evo, zahvaljujem na najavi. Ne osjećam se baš dobro, nešto noće sam tamo nešto jeo. Pa ću ja ovo probat pročitati, ako stanem napola, ništa nećete izgubiti. Sve je bitno rečeno. Ja bih samo u ovom tehničkom dijelu možda dodao da je osnovna ideja da se napravi virtualno, da se poveže grob ili groblje, otkud je neko potekao, sa onim gdje je umro i pokopan tamo u tuđini. I mi danas možda time imamo zajedničko groblje. Mislim, u tom smislu smo mi jako moderni, iako imamo dobro još mlad godina, znači radimo jednu stvar koja nam omogućuje moderna tehnologija. Da taj naš svijet povežemo i da njegov sin ili njegov unuk ima i grob moje i njegove i babe i dida i pradida i tako dalje i da on ima svoje i da mi ovdje imamo i svoje i njegovo, imamo slike i sela i groblja i crkve i sve ljepote. I tako svijet od jedan put postaje jako mali i za oči vidljiv na istom mjestu. Dakle, možda ako sam nešto u ovom stručnom dijelu pogriješio, to je negdje naš cilj i mi vjerujemo da će to biti jako prihvaćeno, jer to govori moje iskustvo. A sad ću vam ja malo pročitati ovo što sam napisao, ali ne pisao za ovu priliku, nego pisao kad smo smišljali šta ćemo raditi, da uvjerimo sebe i druge da je to pamet, ili da je to bilo dobro. Ma tresu mi se ruke, dobro je. Ne treba. Zato bi ja umjesto ovog filozofskog ili teološkog pristupa o grobu kao dokazu o postojanju života pročitao ovaj jedan tekst gdje neće biti baš na tu temu previše, jer su me to Tanja i ostali uvjetovali kad sam ja stavio svi naši grobovi zauvijek zajedno, zapravo to je suština ovog predavanja. Oni su rekli da bi to vas bilo malo grozno, tako, grozno. Pa da ipak bude malo ovako pametnije, grob kao dokaz postojanja života. Jes, točno. To je možda najveća točnost da je grob užasno važan dokaz postojanja života. Ko nema groba i ne postoji. Ja ću se malo vratiti u povijest naše Bosne. I tako piše jedan fratar. Laudemus viros gloriosus et parentes nostros in generatione sua. Opjevajmo slavne muževe, pretke naše po njihovim pokoljenjima. I piše on u tom ljetopisu. Naši stari vrlo pobožni bili i mnoga dobra crkvi i narodu učinili. Ove crkve i kuće oni su nam načinili. Ove zemlje oni su nam nabavili s kojima općine žive. Ove bašče, oni su nam nasadili kojih u voćem mi se hrani. Ovi narod, oni su vir Isusovoj učuvali. Velika bi grehota bila njiha se zaboraviti, kao da ih nikada nije ni bilo na svijetu.
pravo govori Publius Mimus maledicta cuncta dixeris ingratum dixeris. Ako za nekoga kažeš da je nezahvalan, sve si pogrde o njemu rekao. Dakle, to je isječak iz predgovora biografskom spisu čestite osobe redovnikah i svjetovnjakah u Bosni. Fra Jakova Baltića, rođenog u Bukovici kraj Travnika 1813. Omolio u Ovčarevu kraj Travnika 1887. Kako ovaj isječak iz ljetopisa znamenitog bosanskog Franjevca i danas zvuči kao usud našeg naroda. I danas su mnogi zaslužni zaboravljeni kao da nikada nisu ni postojali na ovom svijetu. Koliko je samo generacija naših vojnika ostavilo kosti u borbi za domovinu ili barem vjerujući da se bore za svoju domovinu, dom i obitelj i konačno za svoj narod i svoju vjeru, a mi ne znamo ništa o njima, ni groba im se ne zna. Recimo, samo podatak, jučer sam čuo da je od nekih 10-12 tisuća graditelja Suezskog kanala 4 tisuće bilo Hrvata. Gdje su? Pitanje je. Koliko li je samo generacija iseljenika iz naše zemlje trbuhom za kruhom išlo u nepoznato da bi sebi i svojima, ostalim u domovini, omogućili preživljavanje dajući im kruh iz našeg očenaša. Kruh svakdašnji, današnji, ne onaj sutrašnji zbog kojih, nažalost, danas neki napuštaju ovu svetu zemlju. Nikad se mi nismo molili za kruh sutrašnji, a danas osiguramo i preko sutrašnji. Koliko li je taj kruh naših iseljenika odhranio, odgojio, odškolovao naših sinova i ćeri, to je s nas danas ovdje skupljenih i brojnih drugih svih naraštaja, onih na odgovornim i moćnim položajima u svjetovnim i duhovnim organizacijama i ustanovama. Jesmo li dovoljno zahvalni tim ljudima kao pojedinci i kao narod i na koji način se očituje ta naša zahvalnost? Jesmo li sigurni da se i na nas ne odnosi ona izreka maledicta cuncta dixeris singratum dixeris? Svi znamo da je naša zahvalnost nedovoljna, a aktivnost koju poduzimamo deficitarne, nažalost, na štetu i tih ljudi, ali na štetu i sramotu cijelog našeg naroda, uključivo i njegovih političkih zajednica. Ovaj osvrt ima za cilj naglasak na grobovima naših iseljenika, kako onih ostalih u starom kraju, tako i onih u novoj domovini. Premda ovo kratko razmišljanje nosi naslov grob, kao dokaz posljednog života, neće se baviti teološkim i filozofskim aspektima ove teme, pa odmah na početku sugeriram pod naslov svi naši grobovi za uvijek zajedno. Barem tu uvijek možemo biti zajedno. Koliko je istinita tvrdnja da je grob potvrda života, bez obzira na njezinu određenu nepreciznost, umjesto bilo kakvih filozofskih razmatranja govori svima nam poznata istina o tome što bi majke i očevi naših nestalih branitelja dali da mogu doći i pomoliti se na grobu svog djeteta. Projekt Svi naši grobovi zauvijek zajedno Udruge Hrvatske obiteljske korijene Zagreba produkt je potrebe Hrvatske iseljene Hrvatske da olakša i učini prihvatljivim činjenicu da su i da će mnogi hrvatski sinovi i ćeri biti trajno odvojeni od rodne grude i da su svoje trajno počivalište našli ili će naći u nekoj dalekoj zemlji dobrim dijelom zaboravljeni od najbližih. Svima nam je poznato da se nostalgija za rodnim domom pojačava kako čovjek postaje stariji i kad počne razmišljati gdje će ostaviti kostu. Ovakve misli i osjećaji prate naše, naravno i sve druge iseljenike širom svijeta, otkako su iz ovih ili onih razloga napustili svoju rodnu grudu. I dok su neki od naših iseljenika vraćali se u domovinu kako bi umrli tamo gdje su rođeni, velika većina je umrla i pokopana u novoj domovini jer je to puno lakše, jeftinije, praktičnije, opravdavajući to najčešće željom da i nakon smrti budu bliže svojoj djeci i unucima koji će ih posjećivati, odnosno posjećivati njihov grob. Ipak, mnoge naše iseljenike muči osjećaj da će, ako se pokopaju u tuđini, na taj način trajno prekinuti vezu sa svojom domovinom. Neki su vrlo strogi pri tom i dok istodobno rješavaju grobno mjesto u mjesnom groblju i iseljeništvu, predbacuju si da će na taj način trajno izdati svoju pradomovinu,
pa ih takve neugodne misli proganjaju do kraja života. I sam sam svjedok gore izrečenog kad sam bio u posjetu bratu Sidne u Australiji 2007. godine. Nakon što sam dao intervju jednoj hrvatskoj televiziji, dočekao me ispred TV-a studija brat Veselko, rođen 43. sav uplakan i čvrsto me zagrlio. To ću preskočiti, jer me... Naime, on nije mogao shvatiti da će to biti pokoj. A ja sam baš rekao, ne prodajte grobove. To je vaša sudbina. I to je njemu bilo rasterećenje. On je konačno mogao mirno prihvatiti tu činjenicu. Ne treba naglašavati da je i ovo moje iskustvo, pored ovog našeg zajedničkog stava, bilo važno za pokretanje ovog projekta. Ovaj projekt nema temeljni cilj ne mijenjati ono što je nepromjenjivo, niti nuditi nekakva utješna formula, nego omogućiti našim ljudima u domovini iseljeništvo da u neumitnost pretvore u izvor trajnog zajedništva unutar domovinske iseljene Hrvatske koja nadilazi i ovo zemaljsku smrt. Svijet je danas u nezaustavljivom procesu globalizacije, iako su moguće brojne stranputice u tom procesu. Postavljene su ključne globalne platforme i asocijacije jezične, informacijske, pravne, tehnološke, trgovačke, bankarske, regionalne i sl. Koje ljudi i njihove društvene političke organizacije širom svijeta sve više usvajaju i sve više na njima baziraju svoju ukupnu ljudsku aktivnost. Ono što za sad nedostaje i što je najveći posao koji pred čovječanstvom stoji, je definiranje i globalno prihvaćanje zajedničkog sustava vrijednosti koje će narodima i pojedincima jamčiti skladan i miran život unutar životnih zajednica na njihovim životnim i zemljopisnom prostoru, njihovu međusobnu suradnju, a ljudskoj vrsti takav napredak koji svim njezinim pripadnicima jamči čovjeka dostojan život. Mi danas malo pričamo o ljudskoj vrsti. Ona je bitno ugrožena. I ovo je jedan planet, to je zajednički dom svih ljudi. Mi smo djeca jednog oca, a mi se tučemo i prijetim atomskim bombom. Mi smo na takvoj tehnološkoj razini da možemo sve poništiti. 15 milijuna Ukrajinaca je otišlo, džabe su radili cijeli život, sad su potirani. A vidite mi kako mi neke sitnice se mučimo da nešto imamo. To jedna budala sve sruši. Zato što se ni u čemu ne slažemo na ovom svijetu. A Isus je prošao čineći dobro. To je ideja. Ideja je da na dobru uspostavimo zajedničke vrijednosti svijeta. Ja pokrećem jedan institut za dobro čovjeka i svijeta i mislim da ću uspjeti preko napretka Zagreb stvoriti jednu snažnu podršku po pojedinim temama gdje ljudi znaju svoj posao i gdje su umreženi sa cijelim svijetom, da kažemo što je to dobro. Što je dobro za ovo, što je dobro za ovo, što je dobro za ovo, što je dobro za konačno za čovjeka. I da onda to objavimo ovakvim nekim kongresima i pošaljamo to vladi, a nek uzme, ali da stvorimo javno mijenje šta je dobro. Jer znamo da puno toga nije dobro što danas radi. Ali ako to kažem ja ili doktor Jeleč, neće biti dovoljno. To moraju reći najpametniji ljudi ove zemlje i ne samo ove zemlje. To moraju reći oni ljudi koji neće biti političari, koji nemaju političkih ambicija, koji neće upasti u zamke ove demokracije koja je na nuli. E sad, preskočit ću puno toga, jer vrijeme leti. Evo, ja moram priznat da sam isključila tajmer, stvarno... Ciljevi projekta, sad ja ovdje nabrajam jedno 15-ak točaka, time sam ja dostavljam da postanem 16 konkretno. Međutim, to bi bila fina razrada onoga što mi sve mislimo postići kroz ovaj projekt, kakve sve usluge bismo mogli mi dati našim ljudima. Znači, on bi mogao iz Sidneja naručiti cvijeće na grob moga oca ili njegovog oca.
ovaj veselko, ili njegov sutra sin ili unuk, mogao bi naručiti izradu grobno čišćenje, uređenje, pohod i tako dalje. Time bi zaposlio neku cvjećaru ovdje, nekog zadržavanja. Dakle, ima tu i ekonomskih efekata i onda ga mogao i doći i obići. Mogli bi razviti memorialni i matrimonijalni turizam. Dakle, tamo nešto dođu ta djeca oženiti ovdje u toj crkvi njegovog pradjeda. To nešto znači. Ako govorimo o ljudskosti, o dobru, o dubini, o vrijednosti, ako nismo na dnevnoj potrošačkoj razini življenja, koji nam je nametno neoliberalni kapitalizam, ako se vraćamo čovjekovosti, ljudskosti, dubini, pa onda bolje da to ne čitam, jer to bi potrebalo, a nama to treba ako ćemo konkretno nešto raditi i nuditi. Pa evo, za sad toliko, hvala vam lijepo na pažnju. Hvala svima, a najviša hvala ovim izlagačima zadnjima. Mislim da smo svi stvarno duboko dirnuti. Ovo je nešto što je, gdje smo mi baš, kako ste rekli, korijenski, dubinski povezani. I evo ga, moram priznati da sam toliko iznenađena, ugodno i zapravo toliko pozitivno i duboko. Pa evo, predlažem da počnemo s pitanjima. Ipak najbolji put ide kroz nekakve konkretne ideje i zajednički rad. Pa evo, da vidimo možda možemo li mi kako pomoći ili nešto napraviti. Možemo reći da nas je prošle godine na naš jedan natječaj nagradio ured za Hrvate izvan domovine sa jednim skromnim darom, novčanim sredstvima. S time mi ne možemo ništa ozbiljno, ali je to potvrda da i oni kažu da je to projekt vrijedan, a s obzirom da sam čitao do kraja, onda bi ja rekao da je ovo trajni projekt. Ovo je nešto što se ne da nikad završiti. I zato ja mislim da nije bitno kad ćemo mi to sve postići i u kojoj mjeri, nego da u tom ustrajemo, jer mislimo da je to kulturalno, mislim, to je toliko važno za svu našu znanost, za obrazovanje, za kulturu, za odnose, za povezivanje, za dolaske, za turizam, za neke svečanosti, neke vrijednosti, neke običaje koje nemate u Sjevernoj Americi, to ko obilazi grobove. Ali mi Hrvati imamo kulturu obilaženja grobova. Dakle, mi imamo nešto i to naši iseljenici moraju ne zaboraviti, nego upravo obrnuto. Mi moramo na to poticati. Evo, hvala vam lijepo. Moja preporuka bi se odnosila da u vašu udrugu u svakom slučaju uključite odvjetnika ili pravnika, zato što je naš zakon o nasljeđivanju, imam nekakva svježa iskustva. Dakle, postoji vam zakonski rok u kojem ako se niti jedan nasljednik ne javi, a netko koji je u Južnoj Americi uopće ne mora imati informaciju, vi prestajte biti nasljednik, to je jedno. Drugo, šira obitelj po našem zakonu o nasljeđivanju nema pravo nasljedstva, nego to ide u nekakav duži proces. I treća stvar, ostavinska rasprava se odvija prema vašem mjestu prebivališta gdje ste vi živjeli i pokopani. Dakle, ako vi u Južnoj Americi ste pokopani, tamo ste živjeli i ako se tamo otvara vaš proces nasljeđivanja, ako ste vi imali djedovinu na nekom otoku, to uopće, ako netko nije prijavio ili ne zna, to vam uopće u to ne ulazi. Dakle,
to je evo ovako jedna zemaljska priča, ali ako ćete i na taj način nuditi ljudima taj vid pomoći, da kažem, ja preporučam pravnika ili odvjetnika. Evo, samo toliko. Samo kratko. Prije 10 dana sam bio u Njujorku kod fra Nikole Pašalića i razgovarali smo, znači, u predivnoj crkvi u centru Njujorka upravo na tu temu. I trenuci kada preminu naši u dijaspori, kada idu mise zadušnice, su stvari trenuci kada im se može prezentirati cijeli naš projekt, to jest nasljednicima. I upravo smo sad na tragu evo takvih stvari da krenemo i sa pravnicima, ali prvenstveno kroz Hrvatsku crkvu i predstavništvo i župe, na način da dođu ljudi do takve informacije, da im se osvijesni upravo o takvim trenucima što je bitno. Evo. Samo da malo kratko ja govorim, gospođe. Naravno da je to nasljedstvo inače pravno vrlo komplicirano. Ja jesam pravnik po temeljnoj struci. Imam svoju konzultantsku kuću, ali imam i 2 odvjetnička ureda u istom tom prostoru. I to vrhunska, ali ne hvalim. I, dakle, koji su već odradili desetke i desetke ovakvih slučajeva. I upravo to nas je ponukalo kako se to lijepo, po otocima to pogotovo i uz obalu, lijepo dođu ovi susjedi ili rođaci ili prijatelji, sve mazno ovim svojima. Znaju oni gdje ovi žive. Ali nikom ne govori adresu. I kad dođu na sud, fino kažu, ne znamo gdje su. I sud to objavi 1 mjesec ili koliko traje to, prođe rok. Ako imaš ikakve argumente, a oni su onako pravno gledajući ovako polu, sud dosudi njima to i ode. Ali će uzimati sad i država. I sada mi imamo jednu situaciju da će ljudi, pa pazite, radi se tu obično, a što se tiče ostavinskih rasprava, pa one vam se 90% nisu vodile. Prema tome ništa tu nije ni zastavljeno, ni prošlo, to naprosto nije vođeno. I postoji problem koji se mora rješavati. Država mora rješavati zemljišno-knjižne stanje u Hrvatskoj ako misli urediti zemlju, ako misli investirati, ako misli ovo ili da. I kako će? Pa tako što će im sve lijepo na ovaj ili na onaj način dozvoliti da će država pušta da se dogodi nešto što je otimačina. A šta će više ovoga držati za zemlju? Ja ću vam reći jedan primjer. Moj brat, ostalo je za mog čače i matere, jel je nekakva kuća i nešto zemlje. Eto, svi smo s nje morali pobjeći da bi preživjeli. I sad sestre se odekle, udale se, ali nas 5 braće je ostalo, jel i sad. Pitamo mi njega, oni u Sidneju nikad neće doći. Boga čovjek ima svega, sinovi, nevista neka Amerikanka zarađuje, tjedno $20,000. Dakle, ovo sve skupa ne vredi $5,000. Ali on kaže, ja bi se prihvatio. Kažu ovaj, šta će ti misliti to? Ali ne možete li to razumjeti, to je meni veza, dok god ja nešto svoje imam, ja imam osjećaj da pripadam toj zemlji. Ako se to presječe, posle kad ja umrem, neće to više, samo vi to uzmite, nego nemoj mi sad dok sam živ. Znači, imaju oni taj osjećaj. I neko im to lijepo mazne. A ne mora se to dogoditi. Nek nam dostave adrese ti ljudi, mi ćemo ih dostaviti svim tim sudovima i otićemo kod svakog šefa općine i rećemo, daj mi, nemojte se tim baviti. Idemo naći načina kako da spriječimo da se kaže ne zna se gdje. Hvala lijepo. Hvala doista svima. Evo, mislim da je bilo malo je reći zanimljivo, inspirativno i da su to neke stvari evo, koje nas povezuje, što i jest bit ovoga kongresa, pa možemo nastaviti sada u ovom neformalnom okruženju na kavi, a onda dalje nastavljamo u 11 sati.